Bogom nikad nisi rekla kad ta not kuće utni diša ni riči nikad čuo nisam samo šum srca suza kiša i drage ruke oko vrata na licu more usne tvoje ima svoji, ne plač majko, samo sam suze krio svoje. I sad se vidim kako plačeš u tvojoj ruci, moja slika, dok Boga moliš, brate vrati, tuđinom hodi. Sam vika. Sad se vidim kako plačeš u tvojoj ruci, moja slika, to Boga moliš, da se vrati, tuđino hodi, ja sam vika. Ono sva iz svita, opet sam čuo suze tvoje, srce je srcu šaptalo tiho, oči su tkale duge boje. Sve riči su bile kad ćeš doći, a ja sam plaka tako dite. Vino treta, čovjeka naše, tuđine ti boli, dušu sitne. Ja dođu, majko, domu naše, prijenek lica, stopim svjeta, prijenek vatra, u njem kasne, prijenek prođu. Života ljeta. Ja doću, majko, domu naše, prije nego lita, stopi svjeta, prije nego vatra, u njem zgasne, prije nego prođu života ljeta. Hvaljen Isus i Marija. Dragi Runovićani, od srca vas pozdravljam u ovom za nas i za ovu župu značajnom trenutku. Pozdravljam sve one koji su došli iz inozemstva, dohrlili da bi sudjelovali u ovoj našoj župskoj svečanosti. Jednoj od najznačajnijih svečanosti u okviru naše župe Runović. Izvlačenje i nošenje križa Isusova. Križ Kristov je uvijek bio najveći simbol ljubavi Božje prema nama i ljubavi naše prema Bogu. I stoga su Runovićani već od prvih svojih početaka uzeli tu praksu da svake godine na Veliki petak nose križ Isusov po svom selu, po Mračaju, ponovno u crkvu,
da bi na taj način izrazili tu veliku vjeru i tu privrženost Kristovu križu i jasno njegovoj crkvi. Ove godine imamo i jednu novinu, a to je da će i naša djeca od 12. do 18. godine nositi križ od kapelice do župske crkve i to ima jednu svoju simboliku. A to je da nova generacija, mlada generacija prihvati baklju vjere koju su stari do ovog trenutka nosili, hrabro nosili i neustrašivo pokazivali svoju ljubav prema Bogu i njegovoj crkvi. Mi ćemo sada pristupiti samom izvlačenju. Ja vas moram upozoriti na neke stvari koje su veoma značajne. Prisutno vas je ovdje 162 koji ćete izvlačiti križ. Svaka sedeljuca je obilježena brojem i pečetirana župskim pečetom. Prema tome, samo te sedeljuce imaju vrijednost. Jednako tako, dva broja koja će biti označena kao nositelji križa, nalazi se jedan u jednoj kuverti, a drugi se nalazi u drugoj. Jednako tako zapečetiran jedan i drugi i pečat i na jednoj i drugoj cedilici unutar ovih omotnica. Ja znam da svatko od vas sada čezne to, zato ste i došli. Mnoge vas je majka zavjetovala da nosite ovaj križ. Mnogi ste došli iz svojih pobuda obiteljskih, odgoja svoje djece, zdravlja unutar svoje obitelji, kao i mnogih drugih svojih odluka da nosite ovaj križ. Stoga pristupimo i samom izvlačenju uoči Velikog petka kojeg ćemo sutra proslaviti. A sada bi zamolio trojicu koji će biti i otvoriti kuverte. Oni će nakon podijeljenih kartica otvoriti najprije mali križ, pokazati karticu, a dotični koji je izvukao taj, on će se dignuti i doći ovamo pokazati tu karticu da je to zaista ta kartica. Jednako tako učinit ćemo i sa velikim križem, to jest nakon malog križa. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, Gospe Karmelska, molim za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Veliki bi treba doći. Sumađu Boži on, ja mislim da je on ovdje. Bože, pomozi. Tamo se i ljubo, nemoj ljubo se smirati. Uvijek se pak. I on to ne mora zumarati. Da, jedan.
Ajde, ja malo umite. Gdje si? Ovdje su ljudi. Kaže, gol kosa. Ajde, boja, župaj. Evo je dvije. Ovo je 26. Samo jednu kartu. Jednu, samo jednu kartu. I moca i sina idova svetog Ana Isus, pomoć Boga i mili Gospi i prisvetoga srca Isusova. Četrdeset i jedan. Evo ga, pomozi Bože. Sada pristupamo otvaranju kuverte velikog križa. Ajmo. Sedamdeset sedam. Tako smo izvukli oba križa. Sada ostanite još malo. Izvući ćemo i ovaj dječji križ. Izvući ćemo i dječji križ. Dečku koji izvuče križ, evo, darovat ću mu torbicu da sutra nosi ovu torbicu ovako prvi puta, evo. Vidit ćemo koji će biti. Vidite, mate, čestitam ti. I prvi put, ne? Evo ti. Oh.
Nazdravljam Bože. Ostvario se i zavit moje matere da ga ja ponesem. Ajde, živjeli! I neka, ide se podom, svakako kiša pada, ne pada. Sutra je živo. Tako da znate. Ajde, on zdravio se. Brate, križ Kristov i nosi ga vjernički s ponosom našim selom i brdom. Poljubi, brate, križ Kristov i nosi ga s kršćanskim ponosom našim selom i brdom. Oh, God.
Šta ima lađa? Ja znam da je zavit ovdje. Kako bi sam bio? Ljubi križ, ajde. Ljubi, ona ljubi. Ja,
Dovorio. Izmolit ćemo tri oče naša, zdravo Marije i pokoj vječni za vjerne mrtve, ima ih i ovdje za naše. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje. Budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marije, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zaboravio on se to.
Isuse Marija. Okay.
mogu reći iz daleka, što ti pružit, čime te obdarit. Nisam s tobom, ne znam što me čeka, kad ću tebi ponovno se vratit. Želio sam uvijek s tobom biti, s tobom živjet, tebi mladost dati. Zameli nas neki čudni puti, naša ljubav zbog daljine pati. Volim te, tvoje sunce, tvoje more, volim te, tvoje rijeke, tvoje gore, trebam te, draga si mi uvijek bila, ljubim te, rodna grudo mila. Volim te, tvoja polja i voljike, volim te, vinograde, maslinike, trebam te, ti si moja sretna bila, ljubim te, Kroatijo mila. Živjet, tebi mladost dati, zameli nas neki čudni puti, naša ljubav zbog daljine pati. Volim te, tvoje sunce, tvoje more.